Recenzije. U web aplikaciji za uređivanje možete podešavati recenzije koje su dostupne gostima u njihovoj aplikaciji. Unutar opcije recenzije u lijevom meniju otvaraju se podešavanja, kada birate gdje će se prikazivati vaša prosječna ocjena, kao i koje kategorije gost može ocijeniti. Zatim, kao u ovom primjeru, unosite tekst kojim pozivate goste da vas ocijene i birate koji s time će biti reprezent vašeg objekta. Nakon toga, podešavate koliko će časova prije kraja checkouta gostu stići notifikacija za ocjenjivanje, kao i koji s tima dobija svaku recenziju. Uvid u sve recenzije imaju samo menadžerske pozicije iz vašeg tima, dok će ostali gosti vidjeti samo vašu prosječnu ocjenu objekta, i to ukoliko odaberete da je prikažete. Recenzije se nalaze unutar gornjeg menija vaše aplikacije za goste, dok se prosječna ocjena prikazuje na glavnoj stranici, desno od naziva objekta. Unutar opcije recenzije ćete uvijek imati uvid u sve recenzije, čak i iz različitih jedinica, pa će svaka jedinica imati također i svoju prosječnu ocjenu koja će se prikazivati i u opciji recepcije.